Hvala vam što ste došli i drago mi je da ste došli stvarno čak iz Istre, gospodin, iz Crnca, ima nas ocvakale. Sad zamislila sam da otvori ovu našu manifestaciju član naše dramske skupine, srednje dramske skupine, znači Niko Puljić, on će odrecitirati moju pjesmu Srce kukuća, a moj će ga suprug pratiti na stranicu, pa evo, Niko izvoli. Mog likom prebere srce, ja slušam, a srce kukuća, a duša, a duša koravljica, u njoj nepregledne stoljetne hrastove šume, livada džeramijova, u njoj konji mani, u kasu prašljaju se kartom, u njoj stoljetno drugo, šljinkana ljubavlju, surka i šokačka karta, u njoj kosa okovana, spremna za prvi otpor zlatnog polja, u njoj miris lišnog kruva, šljivenog pekmeza i pečenjaka u ljetnoj večeri. U njoj tambura pod penđerama i pjesma u kolu. U njoj samicu momak velikog svija. Note se pletu i nose me tamo gdje duša duša. Nose me vladu što u njoj zavijek spava. U duši zvoni samica, a srce kukuća i u njemu najveće blago. Hvala Niko, svi imamo mi tremu, pa i ja. I svi ovi koji će čitati ovdje vjeruju, svi će imati tremu. Bilo je odlično. Hvala vam što ste odabrali naš dvorac za posjetiti večeras, a ja bih molila našeg gradonačelnika da otvori ovaj naš mali skup i da kaže nekoliko riječi. Hvala lijepo na pozivu, hvala vam svima koji danas prisustvujete u drugom Mikojačkom sjelu pučkih pisaca koje se održava u sklopu 51. Mikojačkog sjela. Rekao bi najvažnijih trenutka u Donjem Miholjcu što se tiče kulture i manifestacije uopće. I hvala vam svima koji čuvate tradiciju. Ne samo za nas koji danas jesmo, ne samo za ove najmlađe generacije među nama koji su danas ovdje, nego i za one koji će doći za nas. Važno je to ne samo za čuvanje tradicije, to je važno za čuvanje identiteta. Identiteta ovdje svih nas u Hrvatskoj, u Slavoniji i svakog dijela Hrvatske, ali naravno u narednih 3 dana ćemo ugostiti i iz drugih republika naše drage goste i u tim različitostima ćemo tražimo naravno one momente i trenutke za spajanje, za suradnju, za provođenje lijepih trenutaka i vjerujem da ćemo uživati ne samo danas, nego i naredna 3 dana u 51. Mikojačkom sjelu. Ova puna velika sala dvorca Marat u Donjem Miholjcu pokazuje zapravo da ima onih koji su zainteresirani i za kulturu, za tradiciju i da će imati ko održati tradiciju, da će imati ko prenijeti na mlađe naraštaje i da zapravo ta cijela priča ima jednu lijepu budućnost. Hvala vam svima na vašem vremenu, hvala vam na vašim svim radovima koje ćemo danas čuti ovdje, hvala još jednom na pozivu, stojimo na raspolaganju kao grad i za buduću suradnju i evo da čekam da uživamo u svakom trenutku vaših izričaja. Hvala vam. Ja bih zamolila predsjednicu Kule Matija Bubec da nam se uvijek. Dobro večer svima, ja sam Ana, predsjednica Kule Matija Bubec. Želim vam se zahvaliti u svoje osobno ime i u ime svih naših članova što ste večeras ovdje s nama. Naš gradonačelnik je sve rekao, znači ovo je stvarno za nas čast da vas možemo ugostiti i što svi zajedno čuvamo našu tradiciju. Evo da ja ne duljim, nadam se da ćete se kod nas osjećati jako ugodno i da ćemo mi svi zajedno uživati u vašim pjesmama. I nakon toga, naravno, nadružiti. U podrugu. U prostorijama našeg kuda. Hvala vam lijepo što ste došli i idemo uživati u vašim radovima. Ja bih htjela samo reći da je ovo drugo sjelo pučkih pisaca. Međutim, u Miholjcu je bilo prije 2 udruge pjesničke i da ne ispada da nikad nije bilo druženje u Miholjcu, znači bilo je puno manifestacija na koje su neki od nas dolazili, a ovo je drugo sjelo pučkih pisaca pri Miholjčkom sjelu. Da ne duljimo, ima nas dosta, ima nas 31, ako sam ne imala, otprilike. Mi ćemo onda pročitati
ljude koji će recitirati, znači doći ćete pročitati, predstavit ćete se ukratko i odrecitirati i pročitati svoju pjesmu. Pa evo možemo početi. Znači prvi blok, Josip Štajmacher, Ankica Alević, Zlatko Rođak, Kornelija Fešiš, Jozo Bogdanović, Kazimir Levaković i Goran Đojić. Josipe, sam malo Josipe. Na kraju jednog puta. U njoj živi jedan čovjek koji svijetom tužan luta. Stara kuća tako stoji, od vremena nagrižena, jedan čovjek samo sanja svoje snove sretnih dana. Nekad bilo sve veselo, kuća bila puna ljudi, otiđoše cijelog svijeta, a ti čovječe tužan budi. Žena me je ostavila, sa drugim me prevarila. Djeci sam život dao, ali sam bez njih je ostao. Zašto bi se ja rodio da bi siromak uvijek bio? U samoći umrijeću, nikad sreće imat neću. Pa mi svetu, dragi, eto kažu sjelo pučkih pisaca. Pa ja ću onda i divanit po pučki. Šta ću se tu mučiti, a isto mi je lepo. Dojti ovdje u Mionac, a znate, ja sam inače iz Valpova. A ovdje u Mioljcu, ma isto sam kod doma. Ma tu sam išla u osnovnu školu, tako mi je bilo lepo. Pa čekam onog našeg čiru, vlaka, pa ogladnim. A ja trk od moje tete, a ona mi lijepo napravi mučake. I nekakve trambave mašćenike. Ako baš ne znate šta je to, pa kazat ću vam ja možda potlam, ako se budem setila. Nemojte mi zameriti, ali eto, baš mi je lijepo vidjeti vas tako puno i ako se pitate, pa zašto vas se tako divani? Cijeli život mi tako divanila. No, ova naša domaćica Sandra, ona me navukla istom i da tako divanim i da pišem, pa rekao da ne bude ta naša gospoja Šopica usamljena, idem ja što god da tako podivaniti. Pa sam onda i napisala tako nešto pošukački. I to kome nego moje Karašici. Na trulome panju sedim i u Karašicu gledim. Još sam bila mala kad u njoj sam se kupala. Celo leto tu smo provodili, sunčali se ležeći na travi. Nisu nam trebale ležaljke. Na glavce smo skakali, njorili i po glibu, smejeći se u kradenom dimu. Mame su pračakom konjave prale, malo dalje kad se natapale. U vodinam ni žabe nisu smetale. Pecaroši do duše na kupače ljuti su bili, ribe smo im pobunili. Svi smo bili skupa, i mali i veliki. Di su sada ti dani daleki. Niko se više ne kupa na Karašici. Ona mirno teče i čeka neku decu drugu. Gledim ju svaki dan, delimo istu tugu. Dobar večer svima, Kornelija Fešiš iz Vrelišća. Pa ne znam šta reći sebi. Evo možda tek jednu zanimljivost da sam ja zapravo po profesiji nastavnica Vindojni, matematike i fizike, ali evo već dakle, pišem poeziju nebrojeno godina. Pa da skratim priču, moja pjesma je pjesma o rakiji i Slavoniji. Od rakije duša plače i kada se lice smije. Kolo igra, pjesma leti, ništa nije kao prije.
Rakija je melem srcu, kada pjesma iz njeg krene, kad tambura stih zajeca, kada krenu uspomene. Na djetinstvo bosonogo, na livade, cvjetna polja, kad se duša sjeti toga, za rakiju dođe volja. O mirisne šljive ranke, žita zlatna, rosna polja, srce pamti sve uranke i vremena neka bolja. Od rakije ječe žice, mega duša radost toči uz slavonske tamburice, od koje se sjaje oči. Od šljivika i rakije Slavonac je tugu tkao. Da će proći ta vremena, nije jadan ni sanjao. Oj, rakijo mirisala, oj, rakijo puna ploda, Slavonac uz tebe pjeva, Slavonac uz tebe plače, vječni melem mog naroda. Dobro večer svima. Zovem se Zlatko Rođak, dolazim iz mjesta Perišanci, gdje sam počeo pisati u 16. godini. Do sada sam izdao nekih 30 knjiga pjesama. Organizator sam brojne književne večeri u Perišancima, a i podlazim na sva druženja književne večeri po celoj Hrvatskoj dalje. Otišla su Prela. Kad zaigra srce u seljaka, u šljiviku i tada zavrištaše znaše, uz Prela i tambure, škriku džerma, momci su često išli na divane. Nema više konja da u dvoru njišu, ni krav da po štali muću. Kad mjesec zvijezdama hodi, ta tamburica i gusle zajevče su kakom. Moj deda živi na selu, duša me takne, kad uskoču u kolo, kad čujem baku da piva šokački, kosa mi se ispred šešira dignu. Danas više nema ni dida ni babe. S njima otišla su Prela. U kolu danas snaše slabo vrište, ali momci ne pjevaju pod prozorima curama više. Dobro večer, Nikolac. Dobro večer, kolege, Puđe Slavonski. Ja sam Baja Bečanina, čuvar Šokadije ponosan, čuvar tradicije kulturiteta Šokadije, dolazi iz Rokovaca, Kotar, Vinkovci. Vezan usto, pročitat ću isto jednu pjesmu Šokadija. Šokadija. Šokadiju svoju šokac ljubi. Opijene njenom ljepotom, prosne čorovima, gizdaju sokacima, plodnim oranicama, propancima vinogorja, mirisnim livadama, šljivicima i beskonačnim graničarskim vidicima, konjima zlatima, žeravima, lipitarskim konjima branim, atarima, brazdama, snagom zemlje crnice. Dotaknila si Šokadija moje srce, urezaši dubok neizbrisiv trag. Iskreni pogledi, bez izgovorene riječi, srcu sve govore. Srce ljepoti Šokadije se udvara, zemlji Slavoni se klanja. Jedino što znam, u što sam u potpunosti siguran, srce za Šokadijom žudi, puno je miline, Šokadija se nada se voli od davnine. Ako u mom srcu postoji skriveni kutak, predodređen za tebe voljena Šokadijo, hvala.
Panje Isus i Marija, sve skupa lipo pozdravlja pučki pismo sa granice Slavonije iz Lipih Komletinaca. Evo, ja se zovem Goran Đojić, pišem pučke pisme za svoju dušu, nemam objaviti nijednu knjigu, je toliko meni. Evo, za ovu prigodu, za ovo naše pisničko druženje, ja ću kod djetetu sladoled malo zimske idile, što bi se reklo, kako je naš seljak, naš okac, evo, nekad išao sa konjem u šumu drva po zimi, po snijegu, sa saunama. Pismo sam nazvao U šumi s mrkovom i pisma kaže ovako. Zima duga, nijedna kova, pa uprežem u lake mrkova. Višam torbu i spremam sekiru. Drva imam još ovu nedjelju. Iz avlije mrkov vlake vuče, pa po selu sada redam kuće. Mrkov trči, vlake poskakuju. Na kraj sela kere se raduju. Pa sve trče i na mene laju. Podigle su sad veliku graju. Nismo prošli ni trećinu puta. Motam cigaru od duvana žuta. Fajercagom palim ja cigaru i namištam Dadinu šuvaru. Kad smo prošli više od 100 puta, noge zebu, zima oštra ljuta. Na nogama fusekle mi tanke, a snijeg mi pada u panke. Da ugrijem ja sad noge svoje, pružam ruku do prtenke moje. Poneo sam tupanj pun rakije, pa naginjem noge da ugrijem. Za vrtalj sata stigli smo u šumu, rušim bristić ja što bliže drumu, pa do vlaka mrkov bristić vuče, al će grijat lipo me kod kuće. Drva pravi mi tupanj naginjem, sa mrkovom često se spominjem. Nas dvojica usred šume sami, mene tupanj stalno zove mami. Mrak se bliži, vlake pune drva, mene mrkov u vlakama čuva. Vlake vuče, putem se odmara, na sapima izbijam upada. Cijelim putem vitar bije huči, svakim trenom sve smo bliže kući, ali ti mene jedna briga muči, tupanj prazan u glavi mi buči. Kad smo došli do našega sela, zaspo ja sam, šuma mi prisela, ali moj mrkov put do kuće znade, pa sve pazi da ja ne ispadem. Sad u glavi meni ništa pišti, to moj mrkov mene budi ništi. Dovezao je u avliju drva i ne mora gazdu sada čuva, već on traži malo zobi cena. Prijatelja takvog nigdje niko nema. Hvala lijepo. Dobro večer. Ja sam Jozo Bogdanović iz Naroda. To je mjesto negdje nizvodno od blizu Alpova, nizvodno od Dravu, blizu Alpova. Moja pjesma nosi naslov Slavonska duša. Duša Slavonije iz prošlosti diše, pokreće je snaga proteklog vremena. Sa njom sjetno svaki Slavonac uziše i kad ga pritišću preteška vremena. Nije to jedina iz prostora slika, ljepote su to koje nemaju kraja. Slavoncu je ravnica najveća dika, gašenjem ognjišta duša mu bez sjaja. Dočekuje kišu koja mirno pada, da nastavak života njivom probudi. Iznova se otvara proljetna nada, radostima opstanka Slavonac žudi. Duša Slavonije osta bez tijela, time se nada u sreću teško budi. Slavonsko biće bez ljudi ni cijelo, tek mrvica ljepote tada se nudi. Hvala vam lijepo. Evo sad ćemo poslušati naše pučke pjevače Kura Matije Gubec, pa poslušajmo što su nam pripremili kolegica Marija Galović i evo vidite pučke pjevače skupinu Kura Domnje Hrvatske. U livadi polja se
konja sedom, aj voda izvire. Tu se šeta lepa kata, vodu zahvata, tu se šeta lepa kata, aj vodu zahvata. S brega joj se momče baca, zlatnom jabukom, s brega joj se momče baca, aj zlatnom jabukom. uzmi kako, uzmi zlato, Moja ćeš biti, uzmi kato, uzmi zlato, aj moja ćeš biti. neću, mlado momče, Imam dragoga, neću, mlado momče, aj imam dragoga. Hvala lijepo. Sljedeću skupinu naših pjesnika pisaca čini prvi je gospodin koga sam upoznala davno, a uživo tek nedavno, gospodin Zorislav Vidaković, i sretni sam što s nama ovdje večeras. Lidija Sopijanac, Tatjana Mihaljević, Vlado Đuđević, Helena Sabo, Mirta Abramović. Dobrodošli, poslušajmo. Evo, dotrčao sam. Sveti dragi, ja sam Bajzorković Brđanac, u Osijeku se zove Slavidaković, tako me zove kao pjesnika, a na Facebooku sam Bajzuka i Svetlog. Ispisio sam vam divanik šokačkog pravopisa, a ja to imam drugi. Ali mi u glavi nego u šeširu moram grezati. Pitao sam ja profesoricu Koladi s Filologije fakulteta, je mogu mi napisati pravopisa našeg šokačkog? Kaže ona, pa najbolje da vi to napišete. I sad studenti to slušaju na predavanju. Malo je bezobrazno, a pitao sam Sandru, kaže ona da smem kazati. A kad studenti smeju slušati, onda valjda i mi smemo. Kaže, gospodi i gospodo, meni je odavno jasno, a mislim da i vama, da je Šokca jako teško napraviti gospodina. To se radi dugo, sistematski. Treba ga sve vrijeme šlifovati, učiti ga bontona, informirati, opet može biti čovrak. Jer kako bi se to hrvatski kazao, uspjeh nije zagarantiran. A od gospodina napravi Šokca, to napravi dok si rekao Brita. Skideš u sakovaj, Božem prosti smokinga, ako je to treba guru. Počupaš mu košulju iz pantalona, dobro bilo da ima prosluka. Metneš mu na glavu šokačkog šešira i to je šipak, to je sam polak posla. Pa šešira i penzde su bukli naš političari, pa su oni šovci, a nisu. Treba ga jezično doterat, kako bi se u puku kazalo, treba ga naučiti divanu. Naglaska treba pomati za jedan svog udesto, to je tam kad ovako glediš. Ako je već pomakjen udesto, onda ulevo sam da bude drugačije. Onda mu treba iz glave izbiti ono što su mu cijelo života u glavu utubljivali, sibilarizaciju i palatalizaciju. Toga nema u šokačkom djela. Pa ga treba naučiti da su vokali u stvari samoglasniki i da se ne izgovaraju na kraju reči, a ponigdje u sredini, da se negdje kaže nigdje, da nisi spao s konja nego iz konja. I još što je baš nije lagano, ako je medij ovako koji ja vam ima godinama, ubedi ga da slovo H ne postoji. I to je to, može zadovoljiti. A ako ćete pravog Šokca, onda morate krenuti iz početka. Treba ga napraviti u pjevu, do 5 godina ne puštati iz dvora, do 15 godina ne puštati iz grada, a dobro može Valmiće Šokacko i Jarboga ne stavati. Ja sam Lidija Sopijanac iz Osijeka i pročitat
pročitat ću vam pjesmu Dugati za zagrljaj kojim ću najaviti svoju novu zbirku poezije pod istim nazivom. Večeras dušu dajem za zagrljaj. Prodajem je u bescijenje i bacam zadnje kristaliće stida od vaše noge. Večeras me ne pitajte ništa. Samo mi dobacite taj prokleti zagrljaj koji plaćam suhim zlatom i bakinim dukatima. Večeras ću usnuti i snimati sunčane obale oplakane morem, radujući se otkucaju srca pod mojim ružičastim obrazom. Večeras ću samo svirati zagrljaje, ostavši bogata bakinim. Hvala lijepo. Pozdravljam sve. Ja sam Tatjana Mihaljević iz Osijeka i sad ću vam pročitati svoje jedine zbirke, jednu pjesmu pod naslovom Vragolasta snaša. Srela baju mlada snaša sa starog salaša, pozdravlja ga, namiguje, po sokaku poskakuje. Namršti ste sadi baja i za snašom pogledava. Prpošna je, lijepa, mlada, ali što to njemu vrijedi sada? Promijenila se vremena, cure sada polugole idu, još mangupski namiguju, izazivajući starog didu. Prisjeti se stari baja svojih zgoda iz mladosti, kad je snaše on ljubio, pun života i radosti. U birtiji kad je šljivku pio, do ponoći s bečarima bio, a onda skrijevečki u mraku lijepu snašicu ljubio. Kad je pijan šorom išao, pa u grabu pao, kad se s dudom posvađao, jer mu je ovaj na put stao. Godine su baju stigle, pobijelila crna kosa i brkovi već pobijelili, a nekod su mu ponos bili. Tad je baja šorom išao, visoko uzdignuta čela, s trobojnicom na šeširu, a svaka ga je cura htjela. I dok tako sjetan gleda u prolazu mlade snaše, u grudima se srce steže, jer godine sve brže bježe. Hvala. Dobro večer, ja sam Helena Sabo, se ne znate, dolazim iz Starih Perkovaca. Pročitat ću pjesmu Pokisla balada. Ova je noć kišu ugostila i jednu umornu staru sovu. Djevojka se od momka oprostila, večeras je odjenula haljinu novu. Halteri zaboravljeni u ormaru tonu u čipkastih leptira snove. Žena uzima u ruke gitaru, pregruđi žice, natrag ga zove. Kiša nečujno, tužno rumori, sova zaspala, glazbom opijena. Hajde malena, prozor otvori, poljubi me strasno, pozrela žena. Vratio me natrag nježni zov balade, pod prstima gore čipkasti leptiri. Gazio sam vode, preskačući ograde, tvoja nježna duša moju ludost miri. Hvala vam. Ja sam Mirka Abramović, dolazim iz Đakova. Pjesma se zove Na kraju puta. Noćas lađa rijekom bez lađara, tek mutne vode ju nose, ona suncem lice umiva, svoje ranjene noge bose. Pomrčina prosipa bolesne sjene, runeći zvijete u praznu lađu. Na leđima rijeke k moru što kvita, možda se tamo opet nađu. Na trepavicama sjaj, u travi postelja meka, usnula mirom opijena, čuteći da lađarju na kraju puta čeka. Uzalud cijene plešu, ples smrti, uzalud jezik otrovo mlati. Srce je sretno jel tamo gore, moći će ga svojim zauvijek zvati. Noća zvijezde zasipaju snove. Hvala. Ja sam Vlado Đurđević,
iz Osijeka. Počeo sam pisati 1992. godine, poslije pada Ernestinova. Našao sam se na jednom nezavidnom mjestu sa kartonom koji se zove Proklonički u Vrapšu 9 mjeseci. Znači, slušao mi se život. 45 godina života nestalo. Pjesma se zove Ima dana. Ima dana kad se život sruši, kad nestaju i osnije i snovi, kad zaboli duboko u duši. Ima dana kad se život sruši, kada suze od bola poteku, kad poželiš na obalu drugu, kad se nebo zavodjene tamom, kad i nebo nema svoju dugu, kad nikog ne želiš kraj sebe, kad ti niko pomoći ne može, kad od magle ne vide se puti, kad prizivaš pomoć mi Bože. Ima dana kad se život sruši. Hvala. Hvala lijepo. Sad ćemo poslušati još jednu naš pučki pjevački zbor. Sljedeća skupina pučkih pjesnika: Mario Vinković, Ivo Mijatović, Vlado Domaze, Manda Vidović, Ivica Bošnjak. Marija Nicuci Marija. Zovem se Mario Vinković, dolazim iz Spačne, iz Vrbanje i iz Bošnjaka. I kako ste kazali da šokci Divane drugče, mi od svih šokaca Bošnjačani posebno drugčega Divana. Za večera sam pripremio, odnosno pročitat ću pjesmu Krug naš svagdašnji, jer vidim obajeni su u punom jeku. Oduvijek ljudi nekako žive u ovom kraju prašine, blata. Rud svoj blaguju sa svoje njive, narodu ovom od bogata. Nekad urodi, a nekad neće, nekada Sava odnese danak. Nekada budu pripune veće za život bolji, za slatki sanak. Pa se prisjeti prošlosti svoje i dana kad smo spremali drva. Za pruštu luka i masne proje nije bilo uvijek, bilo ga tu. A proja kao rastova gora malo od škrini utaži glad. Taj dan se eto preživjeti mora, nije važno jesti, bitan je rad. Radili tako do sata kasno. Na kola truckaš, niko ne žali. Kod kuće čeka lepinja masna, proje spokojna u sin. Sve se to nekak kroz život minja, danas je proja, sutra već bukta. Ili bio gazda, ili sirotinja, znam nikad ništa, nije bilo mukta.
Hvala Isusu, dobro večer. Imam ja rečicu, dolazim iz gradišta Kožuprnje. Pjesma koju ću vam pročitati nosi naslov Zemlja je sunce. Nastala je na pogled umjetničkog dijela Vincenta Van Gogha Seljak Kopa. Seljak gazi kroz polje, ošeširom oči su mu kao dvije krijesnice, na leđnom motika, pjeva pjesmu koju nitko zapisao nije. Ruke mu ispucale sliče kori stare jabuke, pune mora, pune ljeta, pune zime. Klasje mu uslušuje korak, a on gleda dole pred sebe, kao da zemlji piše pismo. Rodila se njiva nalik majici u zoru. Krčka pod nevidljivom težinom vrline, zrak peče i svaki treptaj zvuči kao šapat iz peći krušne. Dan stenje, iz brazde izranjaju riječi, zemlja pije sunce sa željnim korijenjem, nosi teret svih proljeća koja su zaboravila kišu, a seljak šuti, kopa, znoj ščela ne briše. Hvala vam. Dobro večer svima. Ja sam Vlado Domazin, dolazim iz Poreča. Inače sam rođen u Posavini, u mirovini sam, pišem romane i pišem pjesme. Do sada imam izdatih 4 knjiga, odnosno 4 romana i jednu zbirku pjesama. Za večeras sam pripremio pjesmu Čuvar snova. Još nisam uspio sanjati, a tako sam želio imati uspomene svojih snova. A onda odluči da će postati čuvar vaših snova. Ispričajte mi snove o ljubavi, o čežnjama, o strahovima, snove o odlascima, snove o povratku. A ja ću ih brižno čuvati i neću nikada dopustiti da padnu u zaborav. Od vaših snova ja ću načiniti najljepšu ružu. Nazvat ću je ruža snova. Na njoj će biti vaši mirisi. Mirisi ljubavi, suze čežnji i odlaze, boje tužnih gubitaka i uzrasi vaših povrataka. Vaši snovi će biti najljepši cvjetovi, a suze tek izliti pupoljci. A ja ću tu ružu snova čuvati, svojim suzama zalijevati i nitko nikada neće znati da moji snovi nisu u toj ruži. Niko nikada neće znati da ja nisam nikada sanjao, jer sam vječito budan bio. Noćima nad drugima bio, zato vas molim, prepustite me svoje snove, jer želim zauvijek izaći iz priče ove i postati osoba nova, želim postati čuvar vaših snova. Pozdrav svima, ja sam Ana Davidović, dolazim iz iz Rastovca, iz Podravskog Virovitičke županije. Pjesma je po zadanoj temi, povodu Dana državnosti, što smo čitali u Virovitičkoj knjižnici. Ja sam napisala 2, tamo sam čitala 1, a sad ću vama drugu. Hrvatska i ja. Jedna od republika u Jugoslaviji Hrvatska je bila. Hrvatska je moja domovina, ja sam Hrvatica, uvijek sam govorila. U njoj sam se rodila, školovala, rasla, udala se, obitelj, kuću izgradila, živjela, radila. Davno smo ja i ona ispreplele ruke. Došao je rat, njene bitke, krv, stradanje, žrtve i moje su bile muke. Sa krunicom oko rata svi smo molili za nju, zahvalni smo za pobjedu, mir, samostalnost na priznanju. Ponosni smo svi na zastavu, himnu i grb hrvatski. Hrvatska se razvija i gradi, iz dana u dan. Euro je valuta za plaćanje, Europske unije ravnopravni je član. Demokracija, praznici, vjerski, državni, slavimo sve. Kultura, sport, poljoprivreda, inovacije, turizam u svemu napreduje. Ja sam već stara i neće me biti
Hrvatskoj želim sve najbolje i nadam se da će vječno živjeti. Sve vas skupa pozdravljam našim šokačkim pozdravom, Hvalje Isus i Marija, džeje, vino i rakija. Posebno pozdravljam gospođu Sandu, bez čije koordinacije pitanje da li bi bilo ovoga skupa. Ja sam Ivica Bošnjak, dolazim iz Crnca, pjesme pišem od rane mladosti, prve sam počeo zapisivati 1976. davne, do sad sam izdao 5 knjiga, sad radim na 6. Moje knjige možete naći po knjižnicama širom Slavonije, znači od Vukovara, Osijeka, Bijelog Manastira, Valpova, Belišća, Donjeg Miholjca, Našica, Orakovice, Slatine, Virovitice. Na onu stranu Vinkovci, Brod, Požega, Kutjevo i Dom hrvatskih veterana u Lipinu. Za danas sam odabrao pjesmu, a o čemu drugom nego o domaćinu, Donjem Miholjcu. A ide ovako. Zove se Donjem Miholjcu. Nekad bilo selo malo, uz močvaru pokraj Drave, a sada je druga priča, razvio se do gradića. Miholjac u srcu stoji i uvijek će tako biti, jer iz njega dolaze nam poznati i znameniti. Ivan Zajec je ovdje bio, to je svima nama dika, Miholjac je pronosio ponos sviju stanovnika. I ovo se kazat mora. Pjesmom ga veliča žena, svaki Hrvat za nju znade, njezino je ime Tena. Mnogi će se sada pitat, ima li osoba još koja? Sa ponosom ističemo našeg vidu Domagoja. Hvala lijepa. Sada ćemo čuti jednu pjesmu na Sandici. Znači, bojala sam se kad je ovo počelo, evo stigli smo do predzadnje skupine i u ovoj skupini su gospodin Viko Cernauer, Miljenko Vasiljević, Fanika Janko, Danko Rota i Mato Damjanović, ovaj nam je stigao, hvala Bogu na vrijeme. Dobro večer, želim svima. Ja sam inače iz Sutjeva, Miljenko Cernauer, a rođen sam u Donjem Miholjcu na Najbolju. Sad ću vam izrecitirati jednu pjesmu
koju sam posebno posvetio gradu Donjem Miholjcu. Ne piše da je grad Miholjac, ali svi ćete se naći u toj poziciji. Evo kreću. Volim te grade moj, volim te grade moj, djetinjstvo moje u tebi spava. I što život dalje ide i ide, bude se uspomene, ostaju žive. I povratak tebi traže, voljeni moj grade, i ovdje sam dijete, bos, i za smješkom prema tebi trčim. Otvorenog srca širiš ruke svoje, u zagrljaj topli, poput majke me primaš, znaš da volite dijete tvoje. I kako sam proveo dane svoje, znam, ženo pitaš, dok sjedim ti u krilu, pričam, u grudima slušam srce tvoje, živo je živo djetinjstvo moje. Sad, kad su umorne noge i tijelo na odmor polako se sprema, opet sanjam najljepše snove i tebe kraj sebe ponovo treba. Da me kao majka toplim poljuce u čelo na počinak staviš, sklapam polako oči, sve u životu možeš voljeti, ali svoj grad nikad ne zaboraviti. Hvala. Ja sam Veliko Vasiljević Čiko, dolazim iz Osijeka. Kad me pitaju odakle si, ja obično kažem, ja sam Vapovački Osječan iz Općine. Jer sam 18 godina došao u Osijek po potrebi firme u Vapu, gdje smo osobno porodicu, ostao do mirovine i vratio se u Osijek. Izdao sam 11 samostalnih knjiga, 4 zbirke poezije, toga 2 za djecu, 2 zbirke aforizama i 5 monografija. Zastupio sam do sada 127 zajedničkih zbirki izdanih na ovim našim slavonskim prostorima. Moja pesma večeras je posvećena također Slavoniji, Slavonijom, zemljom, kruha i ratara. Moja duša sniva tvoja polja i orače. Na pašnjaku stavit će nam još šorove i salaše. Kako tihi lahor miše, žuti klas zrelog žita, tamburicu i bečari i šokačka kola lakovita. Kako ište konji vrani, pustogoj snježe cema, kako moje srce raste od tih lijepih uspomena. O, da mogu da se i s name budi, da još dugo, dugo tu raskoš gledam i tako te Slavonijo ljubim. Hvala. Pozdrav svima, Fanika Janko iz Vukovara. I danas, kad vjetar puše u moje kosi, ko da se vranac igra, pa me kasom kroz sjećanje nosi, tamo u Bačku na Reljan Salaštari, gdje me moja majka rodi. A tamo Havlija ko atar velika, sva ciglo pociglana. U Avliji 4 duda hlada napravila, pa se pod njima prosulo jato bijeli gusaka. Na sred dvora ponosno đerav stoji i korito ozidano gdje se blago iz njeg poji. Odzvanja pjesma 100 kosaca žita, pa s večeri i veselo se kolo svije. Tu ih i bogata večera čeka, poslije teška i naporna rada. Pa na kraju dana
uputi se dragom Bogu zahvala za sva dobra darovana. Sva ta sjećanja u meni živa, na grudu didova se sniva. Kroz mene njihovi životi žive, jer su u me usadili gene svoje stijene. A mjesec vječar kroz firange svoje srebro prosipa, a me tako dušu djetinstvom kupa. Hvala. Dobro večer svima, ja sam Banko Rompa iz Viljeva, voditelj sam kazališne dramske udruge iz Viljeva. Mi izvodimo amaterske predstave. Ove godine smo pripremali predstavu Glas tišine, znači autor svih predstava sam ja. Sa ovom predstavom smo izborili nastup na državnom festivalu i ovdje su sudjelovali na državnom festivalu u Vodicu. Ja ću vam sad iz ove predstava izvesti nekoliko ulomaka, a da vam bilo malo jasnije, samo ću vam kratko pokušati o čemu se radi predstava da vam bilo jasnije to sve. Ako nije problem, ja bi sad nakon najave ipak izašao pred vas, molim ne znamo scenski da stojim za govornicu. Znači, uglavnom, u ovoj predstavi ja sam Mato, jedan čovjek iz biljačke prošlosti, inače ratni veteran iz Prvog svjetskog rata, neženja, samim tim polako i prezren i osjećam se kao suvišna osoba. A utjehu sam počeo utapati malo. I sad, znači, jedne noći ja idem iz birtije, što bi rekli, pijan i imam razgovor sam sa sobom, kako to je znam. Neće. Niko meni neće naređivati. Nek se zna. Pola kuće je moje. Svi me pitaju, zašto ništa ne pravim, zašto ništa ne stvaram? Za koga? Za sebe. A to što sam morao, to ne prokleti je rat. Za uspomenu dobio samo gelere u leđima, to me niko ne pita. A to što sam moja Ivka, moja cura, dok sam bio u ratu, udala za drugo, sam pravno ne pogledao. I to niko ne pita. Važno da svi pitaju zašto je pita. A ne vide da se sad. A moj brat Đuka ima familiju, Sekana ima svoju čerku. A ja, kog ja je. Dobro, volj mi je naša ruža, ali ona mi nije ni čerka, ni unuk. Uvijek će ono više volje svojega oca i matra, svojih dedu Đuku, nego mene. A ko mi kriv? Ko mi kriv što nisam posle Ivke našu pravu curu i stvorio si familiju? Ovako, da budem krepom, neće mi pazano se cvijeti. E sad, to je scena, dok ja to izgovaram. Odjednom pored mene se pojavljuje nepoznata djevojka u bilini, u bijeloj haljini. Izgovara samo pođi za mnom i nestaje. I kako predstava traje dalje, otkrivam da ta djevojka koja se pojavljuje u bilini, da je to u biti duša djevojke s prošlosti, čiji moj brat Đuka ju je ostavio maltene pred vjenčanje i otišao za druženje u drugu. A ona se onda u očaju bacila u Dravu. A s obzirom da je izvršila samoubojstvo, njena duša luta zemljom. A jedino što bi moglo spasiti, otkupiti, da više ne luta zemljom, kad bi se pojavio neki muškarac koji bi bio spreman otići za njom na onaj svijet, a da ne zna kuću, s obzirom da je ona samoubojica. Naravno, to mati se pojavljuje, ona još nekoliko puta, on iz početka nije spreman tako žrtvu, međutim kako vreme prolazi, pogotovo kad saznaje da je ona bila čak i trudna, kad se to bacilo, Mato donosio i izgovara svoj unutarnji monolog. Nosila je dete u sebi. Dvije duše lute. A svako. To ima neki svoj smisao u životu. A koji je moj smisao? Da sudjelujem u onom besmislenom ratu. Zranjavam po duši i po telu.
da živim sam kod pas, bez familije, bez potomstva. Izgleda da ima jedini smisao moj kraj. Idem za njom. A kud ćemo otići? Ali šta nježna, krhka duša, oti tamo gore, prema svetosti. A šta? A što? Ako odemo tamo dole. I tamo će braniti. Nakon toga dolazi noć, ja pozivam tu njenu dušu, ona se pojavljuje, ja je volim da idem za njom, bez obzira da me nije briga kud idemo, u tom trenutku pojavljuje se svjetlost i mi krećemo prema toj svjetlosti. A prije što krenemo prema toj svjetlosti, ja izgovaram svoje posljednje riječi. Inače, ta djevojka se zvala Smilja. Smilja. Dosta je bilo mraka. Mraka moje duši, tvoje duše koja luta po mraku. U mraku smo se sreli. Povedi me, Smilja. Prva svjetlost. Želim slušati tvoj glas. Glas tišine. Hvala. Hvala Isus i Marija, ja sam Mato Damjanović i moj život prolazi u mojem rodnom selu Strizivojni. Pitao sam gospođu Sandru jer određena tema koju trebamo poštivati čitajući pjesme, kaže nije, i onda mi se tako nametnulo samo konac lipnja je, Petrovo je tu pred nama, vrijeme je žetve i pokušao sam u ovoj pjesmi opisati žetvu kakva je bila u mojem kraju, a vjerujem da i vi nešto slično pamtite. Srpanjsko sunce treperi jara, a kosa klizi kroz vlati žita, pleća u znoju vruća od žara, seljačkog sina što zemlju čita. I pada otkos jedan za drugim, ko mrtav vojnik kraj svoga druga. Kad bi za svakim kanula suza, tekla bi rijeka beskrajna duga. Sunce na vrhu beskrajnog neba, odjednom glas se stornja čuje, skinuši kapu, seljak se moli, svjestan da svoj na svome tuje. Svemoćni Bože, molim te sada u ime Oca, Sina i Duha, svrni svoj pogled na ovu njivu i bit će cijele godine kruha. Hvala. I sinoca, mila majko, bila na Sokatu, opeovi mladi šumar, maramu u mraku. Veselo, veselo, aj veselo je
velika hvala, evo stigli smo do posljednje skupine, znači kao dobri domaćini mi smo posljednji, ljudi iz ovog našeg kraja, pa evo još ćemo čuti ovako Anica Šimanić, Željka Kovačević, Zdravko Živković, Nenad Ćošić, Lea Božić, Angelina Hajduk-Palaš, njenu ću pjesmu i ja pročitati i ja sam posljednja. Hvala. Pozdrav svima, ja sam Anica Šimanić iz Podravskih Podgajaca i pročitat ću vam pjesmu Zavjet. Sunce zlatno Slavoniju ljubi, miluju je tople kapi kiše, cvrkutom se ptica zore bude, kruh svagdašnji žitno klasje njiše. Tu gdje rijeke grle polja rodna, blagoslovom rađaju se dani, tu ravnica Zavjet sveti štuje, žednog poji, a gladnoga hrani. Slavonio pjesmom opjevana, srcem, dušom, zvukom tamburice, kad u kolu u nošnjama dragim pocikuju šokci i šokice. I kad duša usmiraj života, krene k nebu, laka poput ptice, pratit će je zvuci Slavonije, zadnji pozdrav voljene ravnice. Dobro večer svima, dragi prijatelji, dragi gosti. Evo, ja sam isto sretna što mogu sudjelovati na današnjem drugom sjelu pučkih pisaca. Inače, ja sam Željka Kovačević iz Donjeg Miholjca. Naravno, ja se smatram pučkim pjesnikom i piscem. Zapravo, više pišem prozu nego poeziju. Imam dosta radova objavljenih u zajedničkim zbirkama, pa evo i ova pjesma koju ću danas pročitati iz jedne zajedničke zbirke. Pa često me zna kolegica Sandra pitati, pa dobro zašto sve to ne iskupiš i staviš u jednu svoju samu zbirku. Ali evo ako, dragi Bog da malo zdravlja i sreće, bit će i toga. Ovo što sam napisala i što je objavljeno prije par godina, jedan gospodin koji se bavi inače uređivanjem knjiga, nadam se da nećete zamjeriti na ovu vodu, i tako, recenzijama, on je rekao, pa znate šta gospođo, ova vaša pjesma spada u onaj smjer hermetičke poezije. E sad, hermetička poezija znači to je jedan smjer u poeziji koji je nastao negdje u prvoj polovici 20. stoljeća. I okupio je jezgro pjesnika nakon jedne određene studije La poezija Agnetico u jednom firentijskom časopisu, znači gdje su pjesnici objavljivali svoje radove, a njihova glavna misao vodilja je bila višeznačnost. Ja ću se pročitati, nekom će se možda svidjeti, nekom neće, a pjesma se zove Paralelni svijetovi. Pokušavajući ploviti uzemirujućim vrtlogom, tražim trag skrivene svjetlosti u tamnim dubinama duše. Osjetit ću tanko poput kresnice, snagom uma probiti netaknute i nesavladive granice, doprijeti u paralelne svjetove i tajanstveni zvuk i govor. Sve što krijemo u dubinama i mrak i nepronađene bisere. Nemojmo otkrivati pred drugima. Uzdigni se iznad svega, makar si poput zrnca pijeska, obecidio uma najmoćnijeg od svih stvoritelja i vladara milijuna galaksija. Paralelni svjetovi već su tu. Plove pored mene i visoke vibracije odvode me tamo gdje želim. Hvala lijepo. Sve vas lijepo pozdravljam, našim starim pozdravom, hvala Isus Marija. Ja sam Zdravko Živković iz Donjeg Miholjca. Eto, za ovu prigodu sam odabrao pjesmu Majčice, slopi svoje svete ruke.
Majčice, sklopi svoje svete ruke, izmoli oprost za sve grijehe moje. Ublaži, majko, ove zemne muke svima koji se dobrog Boga boje. Utjehu daj mi, neka zasja sunce u vrijeme tame, iskušenja, boli. Ohrabri nadom raskajano srce, koje svim žarom Tvoga Sina voli. A predivni raj na zemaljskom krugu, Hrvatsku moju, čuvaj od svih zala, briši joj suze i odagnaj tugu, da bude sretna moja zemlja mala. Ratovi teški koji zemljom bjesne, nek odmah stanu u ime Tvog Sina, u njegovu čast neka ore pjesme do sjajnih zvijezda i rajskih visina. Svu zlobu svijeta u ljubav pretvori, nek zemljom cijelom sveti mir zavlada. Pred višnjim, majko, sve nas zagovori, da ni jedna duša od pakla ne strada. Dobro večer svima. Pa evo, da sam mnogo od vas znam, što su prije družili kroz književni klub uz Hambašić. Ja jedno vrijeme sad nisam bio u tim sferama počeo pesništva, ali evo, jedno prigodno. Ovdašo kadi. Primjena su čudna, skoro luda, bez koga nam uopće ne fali, hudi vjetri sa svih strana pušu, i straše nam i srce i dušu. Meni kod Šokcu puno tog je ravno, s druge strane malo tog mi smeta, a mi smo vam takvi i to već odavno, ni sadašnjost nije izuzeta. Široka nam šokačka duša, ko ravnica dokle pogled stiže, kolenija što do neba vodi, do beskraja ili malo bliže. A srce nam baš prostrana, ima tu za svakog malo mista, ponajviše za srodne nam duše, veseljake, zva obraza čista. Pisma nam je utkana u dušu, ko zlatove odzvanja ravnicom, nekad ona u laganom ritmu, nekad ona s hitrom poskočicom. Bečarci se u džerdane nišu, dok tambore sve skladno slijede, zvone žice, prsti spretno klize, ko dukati što nikad ne blijede. A šokice ko nebeske vile, okićene sve gizale redom, na miguše garve i plave, što zarobe jedinim pogledom. Bečari su ponos roda svoga, te šokačke grane razgranate, to su baje od posebne sorte, cure snaše, vi to dobro znate. Proljeća su mirisna zelena, mora žita ljetom se zazlate, a s jeseni sve šume zažute, dok u zimu utihnu zašute. Puk šokački pobožni Hrvati što pjevaju crven, bijeli, plavi, ravnica im i otac i mati i tri rijeke što ih himna slavi. Gore Drava s Vinerom protiče, dolje Sava južnu stranu čuva, sa istoka Dunav na vidiku, Šokci moji baš ste nam na viku. Meni po Šokcu puno tog je ravno, s druge strane malo tog mi smeta, nekad cvate ta šokačka grana za navijeke sve do kraja svijeta. Dobro večer. Ja sam dosta nervozna kao vjerovatno svi koji su danas čitali. Mogu se s puno pjesama pohvaliti, barem objavljenih. Imam diplomski rad na repozitoriju i to je sve od mojeg stvaralaštva. Ali
definitivno sam htjela podijeliti jednu pjesmu koja mi je bliska duši, jer dugo me nije bilo ovdje. Jedna mlađa verzija mene uvijek je čekala povjeći odavdje i onda su me neki korijeni brzo nekako sratili i sada sam opet tu i osjećam se puno bolje nego bilo gdje u životu do sad. I tome je posvećena i ova pjesma. Zašto opet bježiš, lakovjerno koračaš tužnim krajem, a znaš i sama samo jedno mjesto ti ne remeti svaki tvoj san, ne diže ti glavu u oblake daleko od svijesti. Kamo god pođeš vratit ćeš se, lako je bježati, teško odoljeti. Ako se jednom opet vratiš, samo znaj, ostaćeš. Još samo jedan pogled, evo, ovdje ti je dom. Zašto opet bježiš? Lažeš o svojim korijenima. Ako si zaista samo list na vjetru, tako onda pođi cijelim svijetom. Ne vraćaj se uvijek na isto mjesto. Okreni pogled u oblake u smjeru vjetra. Kamo god pođeš, nećeš zaboraviti lagana jutra i seoska dvorišta, a sunce pusti svoje zrake, sjaj da pozlati svoja najdraža polja. Jaka je želja za domom, ekce domu opet si daleko. Evo, stigli smo do kraja. Jedna gospođa iz Rakitovice, posebna gospođa koja također piše na Šokačkoj jekavici i živjela je za ovaj dan, kada su rekla datum, kaže: ja u meni od svih dana jedan rijetki pregled od liječnika bio je dogovoren baš na današnji dan. I evo, ja sam uzela njenu pjesmu, pročitat ću, poslala mi je pjesmu Šokac. Ponovno šokac gledi u nebo, šakama svojim šešira drulja, psovo bi on, al kome bi trebao, kad cijela se zemaljska kula ljulja. Jesenju muku voda odnela, proletna kiša milosti nema, u živom trenu dobu pomela, šta se to u svetu šokačkom sprema. Kuda otiti, glavu skloniti, šokačka glava ne misli tako, uvijek će kruva za njega biti, nikad se nije predao vola. Jedno prevoli, a drugoga snajde, ne moje prstom dušu doseći, on tuđe neće, snamki si najde, pred Bogom samo šokac preći. Ja sam odabrala pjesmu Put u nekad iz moje ove zbirke študirane Gospove Šokice. Hoću se projiti sokavom zorom, da sunca mi lumeno kupa dana. Hoću sedeti na starom reju, gledeti polja životnog tkana. Baš mi se šećem u staru travu, dok vrbe plaču večeri vruće, a moju staru šokačku dušu naput u nekad želja povuče. I želja je čuti klopot bunara, dok friška se voda sa kablom vadi. Osjetit miris pečenog kruva, onoga što samo majka radi. Želja me vabe na putu nekad, dok na starom oreju sedere. Na izlet u nekad mora otiti, jer taki put i za dušu vrede. Nekad se u svima nama sakriva, i kada s nekaka nevolja vreba, kad puti se spletu ili se zakrenu, i budi se samo kada nam treba. Od puta nekad duša je mlada, i dalje si mogu puta peljati, sve dok me nekaka želja zadavi, opet na put u nekad ne vrati. Hvala. Ja bih vam svima od srca zahvalila, svim mojim dragim prijateljima
širom ove naše lijepe ravne Slavonije svima. A prije nego što budemo podijelili zahvalnice, ja bih htjela da mi čujemo jednu pjesmu. Naime, imam jednu pjesmu koja je nedavno uglazbljena, Slavonija Dukat zlata, i moj će suprug večeras premijena. Znači, izvedeli smo ju u Komletincima i sad će biti drugi put izvedena ovdje na ovoj našoj susretu, pa bi voljela vaš sud o njoj. Meni se svidjela. Glazbu je napisao isti gospodin koji je uglazbio pjesmu Gradu Rijeci, znači gospodin Željko Lomijanski. On je, mislim, onako dosta je pijek, onako baš ulazi uhom. E sad, još jednom hvala svima, dragim kolegama i pjesnicima, koji publici koji su imali dovoljno strpljenja da poslušaju sve ovo večeras, a sada ćemo podijeliti zahvalnice. Eto.